Hokejaši Medveščaka na spektakularan su način proslavili 50. rođendan. Iako je Medveščak izgubio 4-6, nitko nije napustio ledenu dvoranu bez smješka na licu. Ipak je Dinamo Moskva najbolji klub koji je ikad gostovao u ledenoj. Mi smo njima zahvalni jer nije to lagano dopeljati jednu momču poput Dinamo Moskve. To je slično kako je Dinamo Zagreb igrao protiv Reala. Znači, u hokejskom smislu Dinamo je jedan Real koji je došao u Zagreb i puno im hvala na tome. Kada je momčad koja vrijedi oko 50 milijuna eura istrčala na led, malo tko od 6500 navijača u ledenoj nije se naježio. Nikad jača i zvučnija hokejaška momčad nije bila u Zagrebu i napravila ovakvu atmosferu. Također treba spomenuti da je na tribinama bio predsjednik AHL-a Aleksandar Medvjedev, koji je među ostalim i ključna osoba u projektu Medveščak u KHL-u. A ima li Medveščak uopće budućnost u jednoj od najjačih liga u svijetu, Belinić kaže. Pa sve je moguće. Isto pitanje je bilo prije 4 godine kad su pitali da li Medveščak može igrati EBL. Ušli smo u EBL, pokazali smo da možemo igrati, da imamo kvalitetnu momčad, tako da sve je moguće. Atmosfera odlična, gledatelji spektakularni, ali ono što Medveščak čini posebnim je, vjerovali ili ne, prodaja suvenira u humanitarne svrhe. Kako se prodaju ovaj rekviziti? Super, super. Recite mi, ipak je došao Dinamo Moskva, ili sad ima neki popust za gledatelje? Nema popusta kod nas. Ništa popusta. Svakako veliki događaj za hokej i za Hrvatsku, no uskoro nas čeka još jedna hokejaška groznica, a riječ je naravno o dugo iščekivanoj areni Ice Fever.